dao bih sad ovoga Ivanu da kaže nešto. Predsjedniče, evo samo kratko. Jučer je bio dan državnosti naše Republike Hrvatske. Ta državnost je danas ugroženija kao nikada prije. Prije samo nekoliko mjeseci došao je prijedlog iz Europske komisije, pa je prošao, nažalost, jedva doduše, zato treba što više suverenističkih zastupnika za Europski parlament. Prijedlog se bavi ukidanjem prava veta država članice. Ako bi to prošlo, male države članice više neće imati de facto nikakvih prava. I sada ih imaju samo u teoriji. Ako vam dođe neki loš zakon, vi imate pravo udariti veto. Ne, veto ne može taj zakon u moju zemlju. Mi to nećemo provesti kod naš nacionalni parlament, nećemo o tome glasati, neće se provoditi ništa. Najpoznatija to, po tome je Mađarska, Poljska, ponekad i Njemačka to koristila. Hrvatsku ne znam primjer da je koristila, naši su poslušno samo ponavljali i radili što je Brisel tražio, što su tražile te globalističke vlasti. I sada i taj i takav alat žele ukinuti i žele zapravo da jedna, dvije, pa najviše do tri europske nacije, recimo Njemačka koja bi u tom slučaju dominirala, Francuska, Italija, ili to može biti Španjolska, ovisi koja je vlada, da preglasaju sve ostalo. Da će dvije, tri države nametati zakone 27 drugih država članica i tko zna još koga bi možda primili u budućnosti. Tako nešto je neprihvatljivo. Mi smo glasali protiv tog prijedloga. Ako to prođe za našu Hrvatsku koja čini 0,4% ekonomije Unije, znači 0,4%, 0,8% stanovništva s trendom pada i sa vrlo malom političkom moći, naših 12 zastupnika na onih 705 šta je sada i bit će sutra više jer su neke države dobile više, je 1,5% i to samo ako smo svi složni, što se gotovo nikad ne događa. Taj veto nam je u ovim odnosima izrazito bitan. Plenković će poduprijeti naravno to ukidanje, oni su sada za idu izbori kao tobože glasali ne, ali čim izbori prođu, kao i tisuću puta prije okrenut će kapute, dignut će ruku da se taj veto ukine. I to će biti jedan od zadnjih koraka ka pretvaranju ove organizacije, Europske unije, to nije država ni organizacija, u jednu naddržavu, federalnu državu, gdje će države članice biti jedne obične pokrajine, možda čak niti to, a korporacije će donositi sve propise. To je nešto što moramo zaustaviti. Zato mi je drago da u Europi jačaju suverenističke snage, da piše njihov politiko, njihov Guardian, da će od 27 zemalja članica u 9 suverenističke stranke biti prve najjače, a u još 9 će biti druga u treće. Znači to je 18-27, ljudi kažu dosta nam je devastacije naših života, naše prirode i svega ostalo. Hvala.